Odakle mržnja? Zašto griješimo? Moram li trpjeti? Može li život bez križa? Zašto sveta misa? Kamo da idem, Isuse? Gdje je kraj? Gdje je kraj? Pod križem. Emisija o izazovima u životu vjernika. Valjenici si Marija, dragi poštovani slušatelji i gledatelji Hrvatskog katoličkog radija i Hrvatske katoličke mreže. Moje ime je fra Vladimir Vidović i dobrodošli u još jednu emisiju Pod križem. Tema večerašnjega susreta, večerašnje radiokateheze, jest krize u životu vjernika. Evo, nakon duhovne okrijepe u svetištu Svetoga Antuna na Zagrebačkom Svetom Duhu u pobožnosti 13 utoraka, ovo je bio 11. u nizu od 13 utoraka pred blagdan Svetog Antuna, zakoračit ćemo u jednu temu koja je sama po sebi poprilično izazovna, zahtjevna, već u samom nazivu, krize u životu vjernika. Zaista nema nikoga među nama, to sam gotovo siguran, ko se nije susreo sa različitom krizom ili različitim krizama koje nas znaju sputavati, znaju obilježavati naš život, znaju nam stvarati poteškoće u onom redovitom svakodnevnom životu i djelovanju. Te krize možemo podijeliti na one unutarnje koje nas mogu opterećivati u vidu čak i grijeha, u vidu određenih situacija, tereta koje osjetimo u svome srcu, u svojoj duši, a zatim krize koje možemo promatrati i vidjeti na onom društveno-političkom životu ili razini, koje uključuju nešto što je izvan djelokruga našega vlastitoga života, pogotovo onog vjerničkog. Dakako da ćemo se mi u večerašnjoj temi i u večerašnjem susretu zadržati na onoj unutarnjoj krizi koja se tiče našeg vlastitog života, evo, kako bismo ocrtali određenu problematiku, ukazali na određene situacije, odnosno na ta krizna žarišta koja postoje u vjerničkom životu, i dakako da će, evo, u svjetlu i riječi Božje i ove kateheze ponuditi i odgovor, odnosno rješenje, odnosno lijekove, moguće lijekove koje ćemo upotrijebiti kako bi kriza koju osjećamo, koju nosimo u svome srcu, se mogla vrlo uspješno nadvladati. No, na samome početku, dragi slušatelji i gledatelji, pratitelji koji nas pratite na društvenim mrežama, probat ću dočarati ili opisati jednu sliku u kojoj mi je nekako zgodna kao uvod u ovu katehezu, u ovu temu, a koja možda na određeni način, ja ću reći meni dobar način, opisuje upravo trenutni život svih nas vjernika. Naime, probajte zamisliti, dragi slušatelji, kamen koji se nalazi bilo u nekakvoj fontani ili bilo negdje na morskoj obali, kamen koji je čvrst, koji je konzistentan, kamen koji je okružen vodom, ako je taj kamen smješten u fontani za potrebe ove vježbe, dakle on je okružen sa silnom vodom, ali srce toga kamena, kada bismo ga razbili, ili unutrašnjost toga kamena je potpuno suha. Zašto ova slika? Kakve ona ima veze zapravo sa današnjom temom koju, evo, govorimo, a razgovaramo i razmišljamo o krizama u životu suvremenoga vjernika. Naime, upravo ta slika ocrtava život današnjega čovjeka. Ocrtava moj i tvoj život. Onaj trenutak u kojem mi živimo. Okruženi smo tom vodom koju ćemo u ovom slučaju koristiti kako bismo opisali sve ono dobro što nam se danas nudi u vidu različitih katehetskih susreta, u vidu različitih duhovnih obnova. Pa evo i emisija ovoga tipa. Imamo more toga, jako puno svih tih mogućih informacija koje su nama, vjernicima, upravo stavljene na raspolaganje, koje su nam stavljene kao poticaj, kao nadahnuće za rast u našem vlastitom vjerničkom životu. Ali nije rijetkost da je naše srce, upravo vjerničko srce, hladno, suho, bez obzira što se nalazi u toj silnoj vodi okruženo različitim, zaista različitim dobrim primjerima koji nas potiču, koji nas nadahnjuju. Zašto je tome uzrok? Zašto smo u svome životu
životu vjernika često začahureni u nekakvim svojim idejama, svojim nekakvim životnim filozofijama, situacijama, da u naše srce ne može ništa prodrijeti. Zato što se nalazimo, po mome skromnom mišljenju, dragi prijatelji, u trenutku krize. I danas razmišljati, danas govoriti o krizi, nekako se čini ofucano, potrošeno. Kada govorimo o određenim terminima koje često znamo upotrebljavati u našem vlastitom životu, pogotovo danas, nekako u crkvi, kao da su se riječi potrošile. Kao da su izgubile onaj svoj prvotni značaj. Jedna od tih riječi jest i riječ kriza. Nije više popularno govoriti. Postoji hiperinflacija upotrebe toga pojma u onom svakodnevnom žargonu, onom svakodnevnom dnevno-političkom razgovoru koji ćemo koristiti. Pa ćemo primjerice imati političku krizu, imat ćemo socijalnu krizu, imat ćemo onom psihološkom smislu, psihološke krize, krize identiteta, krize očinstva, krize majčinstva i razno razne krize koje postoje na svim i u svim aspektima jednog ljudskog života. I sad onda kad ponovno počnemo govoriti ili aktualizirati tu temu, odnosno problematiku, javlja nam se opasnost da ćemo kompletno tu priču nekako staviti sa strane. Jednostavno ćemo je prečuti. Ja vas pozivam da budete strpljivi, jer uzročnik svih tih kriza, dragi prijatelji, ima i svoje ime, ima i jasno svoj uzrok, a po evo, mome mišljenju, ta kriza nije nužno i ne mora nužno biti loša. Ona je poput raskršća, poput jednog raskrižja, gdje čovjek može krenuti u dva pravca, u dva smjera. Kada se nalazimo na raskrižju, to nam je dobro poznato da možemo krenuti ili lijevo ili desno, ili naprijed ili nazad. Dakle, nalazimo se negdje na križanju određenih ideja, određenih stvari i prepoznati trenutak u našem životu kao jedan krizni moment koji može biti uzrokovan, rekao sam malo prije, različitim faktorima, od onih naših unutarnjih do vanjskih na koji ne možemo utjecati ili ne u bitnome. Tako da, s druge strane, kriza može biti, dragi slušatelji, i jedno vrijeme milosti, odnosno vrijeme rasta ili vrijeme sazrijevanja, vrijeme zrenja u našem vjerničkom životu. Potrebno je prije svega, kada govorimo o krizi, svladati strah koji nas paralizira, koji nas obuzima i taj strah nam priječi prodiranje one vode sa početka ove kateheze, ovoga katehetskog susreta u naše srce. Taj strah paralizira cjelokupni naš rad, naše djelovanje i taj strah nas zapravo vezuje uz one sitne, male životne sigurnosti, nekakva mini utočišta koje smo mi stvorili u svojim glavama, u svojim životima, gdje se osjećamo zaštićeno, to su nekakve zone komfora koje su evo, prisutne u našem svakodnevnom životu i tu nekako mi se osjećamo najsigurniji. E sad, trenutak krize će razbiti i ta utočišta, trenutak krize će pomaknuti granice i našega shvaćanja, našega načina razmišljanja i u tome smislu nije svaka kriza za zlo ili nije svako zlo za zlo, što će reći naš narod u onoj mudroj izreci. Kada bih i razmišljao i kada bih cjelokupne krize koje pogađaju zapravo današnjega čovjeka, tu kad kažem pogađaju, tu zaista bez iznimke mislim na sve. Zaista mislim na sve. Sve ljude koji danas žive u ovom 21. stoljeću, po mome mišljenju, dva su najveća problema današnjice u tome kontekstu, u tome smislu, a to su indiferentnost ili ravnodušje ili ravnodušnost. Dakle, to je jedan od gorućih problema današnjice. Sve se više osjeća i zamor i malodušnost u našim vlastitim životima, u našim primjerice redovničkim zajednicama, ja sam redovnik, pripadnik jedne redovničke zajednice, osjeća se ta jednostavno malaksalost u cjelokupnom apostolatu, pastoralu, radu i postoji dakle u našim obiteljima također ravnodušije i to je po meni zaista ozbiljan i veliki problem. Dakle, ne možeš kao čovjek, kao osoba, kao vjernik biti ravnodušan u svome životu. Ravnodušje. Što to znači? Da ti je sve jedno, drugim riječima. Dakle, sve što se događa oko mene ili unutar mene, meni je sve jedno. Ja nemam stava. To bi otprilike bilo to ravnodušje. A takav pristup je zaista pogrešan. Pogrešan
iz nekoliko razloga. Pogrešan na svim razinama, pogrešan u samoj svojoj biti. A to se događa današnjem čovjeku. Dakle, da ne razvija ono kritičko razmišljanje o pojavama u društvu, o okolini u kojoj živi, nego jednostavno bivamo sve jedno. Slijegniće ramenima, to se mene izravno ne tiče i ja neću jednostavno nešto više ili nešto dublje o tome razmišljati. I takav stav indiferentizma, takav stan indiferentnosti prema svim pojavama, kada se preslika i na onu duhovnu razinu, razara, rastače suvremenoga čovjeka. Naše srce vapi za dragim Bogom. Ako je moj molitveni, vjernički stav da je meni sve jedno, čak u onoj krajnjoj varijanti sve jedno mi je postoji li Bog ili uopće ne postoji Bog, ovoga tada vidimo da imamo zaista ozbiljan problem u današnjem društvu, u današnjem vremenu. I zato detektiram indiferentnost kao ozbiljan veliki problem današnjega suvremenoga čovjeka. Nemojmo, dragi prijatelji, dragi slušatelji, nemojmo biti ravnodušni, ne može nam biti sve jedno. Ne možemo ne imati stav prema određenim društvenim pojavama. Ne možemo ne imati stav prema svom unutarnjem duhovnom životu. Moramo na njemu zauzeto raditi. U duhu i današnjeg evanđelja misliti na život vječni. U duhu nauka cjelokupne naše vjere, cjelokupnog nauka Katoličke crkve, imati i živjeti s tom misli na vječnost koja dolazi. Dakle, da se ne ostvarujem samo u ovome svijetu, u ovome vremenu, nego sve ono što činim ovdje, sada i danas ima odjeka na moju vječnost, odnosno na moju besmrtnost, jer ja sam stvoren za vječnost, mi smo stvoreni za vječnost. Ti si, dragi slušatelju i poštovana slušateljice, stvorena za vječnost. To je iznimno bitno i u tome smislu biti ravnodušan zaista ne priliči, zaista ne možemo niti uzeti u ozbiljno razmišljanje takav stav ili takav način razmišljanja. I s druge strane, odnosno drugu pojavu koju bih ovdje detektirao kada govorim o krizi, o krizi kao jednom trenutku u kojem mi jednostavno evo živimo, to je relativizacija svih vrednota. Zapamtite ovo dobro, dragi slušatelji. Relativizacija apsolutno svih vrednota. Relativizacija svih vrednota. Nema nikakve danas sigurnosti. Mi se jednostavno kao ljudi današnjice, sve nam je relativizirano, sve nam je obezvrijeđeno. Nemamo nekakvog sigurnog moralnog autoriteta, ili nam se barem tako čini, ili nam se još gore tako servira u današnjem svijetu, u današnjem vremenu. Dakle, da sve dovodimo pod pitanje, sve dovodimo u sumnju, svaki moralni autoritet, svaki autoritet na području ljudskog života, psihe, duha, jednostavno je izrelativiziran do krajnjih granica, do krajnjih mogućnosti i mi tu osjećamo jednu veliku nesigurnost, odnosno osjećamo jednu nestabilnost, osjećamo jednu krizu koja je zapravo uzrokovana sa ova dva temeljna čimbenika. Da smo indiferentni, dakle ravnodušni prema pojavama koje nas pogađaju, koji se događaju oko nas, a s druge strane da relativiziramo apsolutno sve, da relativiziramo sve situacije, sve trenutke u našem životu, sve osobe u našem životu koje su nam poznate. Dakle, jednostavno nemamo te nužne, potrebne sigurnosti gdje ćemo i kome ćemo staviti svoje povjerenje. I ta dva momenta, indiferentnost i relativnost, su po mome mišljenju glavni uzročnici i u korijenu svake krize kada govorimo o krizama kao takvima. I dakako da nas takvi trenuci itekako mogu obeshrabriti u našem svakodnevnom životu, a pogotovo kada govorimo o onom vjerničkom životu i ta dva momenta kada govorimo o krizi su ključna. Njih shvatiti, zapravo njih prokazati i ukazati u našem životu su ključ za razumijevanje tog trenutka krize kojega mi proživljavamo. Dakle, večeras iskoristimo priliku svi zajedno, pa i svoje odnose s jedne strane. I s druge strane, sve situacije koje nas pogađaju, koje su različite, one ovise od osobe do osobe i zaista smo evo svi mi u tom smislu, svi vi koji pratite i mi evo koji smo ovdje, smo uistinu različiti, ali taj mehanizam djelovanja ispitajmo postoji li u mome vlastitom djelovanju. Jesam li ja indiferentan, jesam li ja ravnodušan prema pojavama u svijetu, jesam li ja ravnodušan prema situacijama koje pogađaju moj duh, moje tijelo, moju dušu, gdje ja stojim zapravo i imam li ja svoj stav
svoj način razmišljanja, svoje nekakvo uvjerenje. Gdje je moja sigurnost ili sam se priklonio toj relativizaciji svih vrednota? Imam li ja uopće određene vrednote do koje držim, cijenim, poštujem, gdje sam? Imam li ja određene osobe koje su mi stavljene kao moralni uzor, kao autoritet u određenim područjima moga života? Ili sam priklonio se u krizi da i tom kriznom načinu života, kriznom načinu razmišljanja, slegnuvši ramenima i prihvativši činjenicu da tu ne mogu ništa učiniti. Kao svećenik, kao redovnik, kao osoba koja je stavila svoj život u dragoga Boga, prepustila dragom Bogu svoj put, svoj poziv, iskreno i duboko vjerujem da ne možemo imati takav način razmišljanja, takav stav, nego da naš stav treba biti u bitnome drugačiji. E kakav to stav kao vjernici trebamo zauzeti? Kakav to stav trebamo zauzeti s obzirom na krizne trenutke koje znaju pogoditi sve nas, svakoga od nas i mene kao redovnika? Ne treba od toga bježati, ne treba bježati od različitih kriza koje pogađaju naše obitelji i nas same, naša prijateljstva, naše odnose koje živimo ili koje ne živimo na onaj pravilan način. E što učiniti? Kako se ponašati u tim trenucima, o tome ćemo nakon kratkoga glazbenoga predaha. Hvaljeni su Marija, dragi poštovani slušatelji, gledatelji i pratitelji preko društvenih mreža. Moje ime je fra Vladimir Vidović, a vi slušate emisiju Pod križem, a tema večerašnjega susreta jest krize u životu vjernika. U prvom dijelu emisije razmišljali smo i govorili smo upravo o krizi kao takvoj koja pogađa i nas vjernike, koja pogađa svakoga od nas zapravo bez iznimke i o uzrocima, pa sam detektirao u večerašnjoj katehezi, u večerašnjem susretu, indiferentnost s jedne strane i relativizaciju s druge strane kao dva velika uzročnika krize u životu svakoga vjernika. No, nakon prvog bloka onako završio sam, a što kada nas kriza pogodi, što onda, kako se postaviti, gdje staviti svoje povjerenje, u kojem smjeru gledati, jer hoćemo li očajavati, je li to izbor nas vjernika ili ćemo opet slegnuti ramenima i pripustiti se onom osjećaju ravnodušja prema svemu pa i prema krizi kao takvoj, ili ćemo ipak nešto poduzeti, ili postoji određeno rješenje za naše krizne momente, krizne trenutke u našem vlastitom životu. Dakako, da kao vjernik, dakako da kao redovnik, kao svećenik, kao osoba koja živi svoju duhovnost i svoju vjeru, ću ponuditi večeras svakome od nas u okviru evo svojih i mogućnosti i spoznaja, a u svjetlu uvijek riječi Božje, određeno rješenje, odnosno kako se postaviti u trenucima krize, u trenucima kriza koje znaju pogađati svakoga od nas. Dragi prijatelji, dragi slušatelji, dragi pratitelji, u svim promjenama, u svim životnim situacijama koje se događaju u našem društvu, koje se događaju u našem životu, kroz sve oluje koje znamo prolaziti na različitim poljima onoga osobnoga, društvenoga, političkoga, povijesti, svih tih momenata, svih tih trenutaka, pa i čak onog našeg osobnoga odnosa i rasta u vjeri, ipak postoje određene sigurnosti, ipak postoje čvrste, uporišne točke na koje bi se trebalo osloniti našu obnovu, onu unutarnju, duhovnu i našu nadu, krepost nade. A to je prva ta sigurna, čvrsta, uporišna točka, jedina sigurna, čvrsta, uporišna točka jest evanđelje. Evanđelje Isusa Krista. To je ta prva sigurnost koja je bitna nama vjernicima posvijestiti si. Dakle, evanđelje je još uvijek evanđelje. Evanđelje, ta radosna vijest. Koliko puta smo to čuli, koliko puta znamo, svaki put na svetoj misi čitamo, slušamo to evanđelje, ali nemojmo, dragi poštovani slušatelji, zaboraviti da je evanđelje radosna vijest gospodina našega Isusa Krista. Evanđelje je još uvijek evanđelje. Ono je čvrsta, uporišna, sigurna točka u ovim nemirnim, olujnim vremenima u kojima živimo. I zato evanđelje treba biti norma naše savjesti na prvom mjestu, kriterij našeg prosuđivanja i svjetlo koje daje usmjerenje našim koracima. Ponovit ću još jedan put, bitno i važno da evanđelje,
u našem životu, u našem rastu u vjeri. Evanđelje u kriznim trenucima koje znaju pogoditi svakoga od nas treba biti norma naše savjesti, kriterij našega prosuđivanja i svjetlo koje daje usmjerenje našim životnim koracima. Zato je, draga braćo i sestre, od iznimne važnosti vratiti se Evanđelju, vratiti se tom prvotnom tekstu, u svjetlu Božje riječi, promatrati, proživljavati sve one trenutke i krizne trenutke koje pogađaju na život. Nemojmo bježati od problema, nego uzmimo tu riječ Božju, uzmimo to Evanđelje, stavimo se u tu situaciju što bi i kako bi učinio Isus Krist da se nalazi u mojoj životnoj situaciji. A on je odgovor dao. Te odgovore su zapisali evanđelisti u Svetom Evanđelju i zato je ona norma naše savjesti, kriterij našeg prosuđivanja. Zato Evanđelje daje usmirenje i svjetlo našim koracima u životu. Zato je ono bitno. Zato nas ono prosvjetljuje, jer nam daje odgovor na pitanje što nam je činiti u vrlo konkretnom trenutku. Zato ono propitkuje naše odluke koje smo donijeli. Jesmo li nešto učinili u skladu sa voljom Božijom? Zato nas na kraju krajeva Evanđelje i sablažnjuje onda i svaki put kad naš život nije u skladu s upravo tim Evanđeljem, sa evanđelskim propisima i sa evanđelskim zahtjevima, sa evanđelskom radošću koja postoji, koja je stavljena svakome od nas. Vratimo se, draga braćo i sestre, Evanđelju, jer vratiti se Evanđelju, dragi slušatelji, znači prije svega vratiti se Isusu Kristu, jedinome koji može opravdati i koji može i koji daje smisao našem životu. Vrati se, dragi slušatelju, draga slušateljice, Evanđelju, jer vratiti se Evanđelju znači iznova oživjeti milost početaka. Vratiti se Evanđelju i vratimo se Evanđelju i u našem životu će se ponovno osjetiti poezija, ljepota i čar početaka. Sav naš trud, svi oni trenuci koje proživljavamo uvijek iznova, svi ti napori koje činimo i u onom duhovnome smislu, vježbe koje radimo, sve to jalovo, sve to ništa ako se ne vratimo Evanđelju. Jer to je naša prva, temeljna i osnovna sigurnost. I upravo u tome, draga braćo i sestre, dragi prijatelji, ne smijemo zakazati kada nas, dakle, pogode krize, a pogodit će te krize, pogađaju nas različite krize, da znaš gdje ćeš i na kojem mjestu pristupiti kao izvoru, tom evanđelskom izvoru, gdje ćeš pristupiti i gdje ćeš moći crpiti nadahnuće za popravak, za ispravak te nezavidne, loše situacije u kojima se nalazimo. I to, draga braćo i sestre, ne smijemo nikada zaboraviti. Također, jedna druga sigurnost ili druga važna poruka kako se nositi u trenucima krize, da shvatimo da živimo u sadašnjosti. Evo, to je po sebi možda banalna poruka, možda po sebi vrlo jednostavna, jasna poruka, ali čini mi se itekako bitnim istaknuti upravo kad govorim u kontekstu kriza koje pogađaju suvremenog čovjeka, vjernika 21. stoljeća. Jer lako možemo otići u prošlost, možemo lako se zaustaviti u toj ropotarnici naše vlastite prošlosti, da budemo zatočenici, da budemo robovi, zarobljenici naše vlastite prošlosti, događaja, čina koji su nas pogodili, povrijedili pogotovo, i da iz te prošlosti ne možemo izaći, ne možemo krenuti naprijed. Dakle, ovo o čemu ja pričam, ovo nisu tek bajke naučene ili pročitane ili prepričane, ovo je iskustvo koje dijelim. Toliko je nesretnih života danas, u današnjem trenutku, jer ljudi uporno žive u prošlosti, žive u nekim prošlim vremenima. Pa pogledajmo samo ili pogledajte samo naše obiteljske odnose. Pa zar nije često zapravo čuti, draga braćo i sestre, da primjerice određene
osobe u svojim obiteljskim odnosima žive toliko u prošlosti da je to zastrašujuće. Ne mogu oprostiti primjerice neke događaje koji su zbili prije 20, 30, 50 godina, ako govorimo o nekakvim imovinsko-pravnim odnosima ili nekakvim ranama koje se dogodili. Znaš ti, ona je ili on je meni rekao to i to prije 10, 15, 20 godina. Pa zar nije to jedan suvremeni oblik današnjega ropstva? Dakle, ti si čovječe zarobljenik u toj prošlosti i ne možeš izaći, ne možeš krenuti naprijed. Stoga, kada kažem da je bitno posvijestiti sebi da živimo u sadašnjosti i da je to jedan spasonosni trenutak za rješavanje i onih naših unutarnjih kriza, onda više taj razlog nije banalan, nego on itekako realan, itekako je utemeljen. Čovječe, sjeti se da živiš sada, jer sadašnji trenutak je taj kairos, što ćemo mi reći, to je taj milosni trenutak koji i u kojem smo mi pozvani u duhu evanđelja i živjeti i ostvarivati, niti onoj budućnosti, niti možemo lako otići u nekakvo maštanje. Na tu budućnost u nekoj mjeri možemo sa svojim odlukama utjecati, ali zapravo sve ono što činimo i ostvarujemo događa se upravo sada. Mi sada živimo svoje spasenje, mi sada donosimo odluke hoću li biti u Gospodina ili neću biti uz Gospodina. Sada je taj trenutak odluke, života, dobra, sada, večeras, ne sutra. Sutra će biti kasno, ne jučer ili to je prošlo, nego upravo sada. To si posvijesti, dragi slušatelju. Dakle, da mi živimo u sadašnjem trenutku. A taj sadašnji trenutak zahtjeva, ipak ima svoj jedan zahtjev, zahtjeva od nas i hrabrost i odvažnost. I hrabrost i odvažnost. Zašto? Su te dvije bitne odrednice sadašnjega trenutka. I zato da se jednostavno prepustimo, mi smo u devetnici Duhu Svetome i ja pitam sebe i svakoga slušatelja večeras. Imaš li hrabrosti i odvažnosti dopustiti Duhu Svetome da te njegova sila vodi sve do zaboravljenih područja? Imaš li hrabrosti, imaš li odvažnosti u svome životu osluškivati i čuti taj Božji glas koji ti govori u današnjem evanđelju, koji ti govori u današnjoj braći i sestrama u zajednici Kristovih vjernika u crkvi, koji ti danas progovara i govori i poziva te na tu promjenu? Imaš li hrabrosti slijediti taj Kristov glas koji postoji u tebi u vidu tvoje savjesti? Imaš li hrabrosti hrabro odgovoriti na sve one izazove s kojima se susrećeš u svom svakodnevnom životu? Potrebna nam je hrabrost, ako ćemo na onome izvanjskome području, i odvažnost. Dakle, hrabrost s jedne strane, da se opet govorimo o jednoj dvojnoj dimenziji, hrabrost da se suočimo sa vlastitim krizama, kriznim trenucima koje postoje u nama samima, hrabrost da se suočimo sa onim situacijama i odvažnost, jer nekako uvijek idu zajedno i hrabrost i odvažnost, da se suočimo sa svim onim situacijama koje postoje oko nas. Pa danas nam je potrebna hrabrost svjedočiti i biti ono što jesmo. Nemojmo se bojati biti katolici, nemoj se bojati biti vjernik, nemoj se bojati biti ono što jesi. Nemoj se bojati biti Kristom. Hoće li to zahtijevati određenu žrtvu? Bogu hvala. Hoće li to zahtijevati određenu cijenu? Koliko god ta cijena, ona je premala za onu cijenu kojom Isus Krist otišao na križ za svakoga od nas. Otišao je na križ zbog tebe, otišao je na križ zbog mene. On nam se darovao iz ljubavi prema nama u potpunosti. Hoćeš li ti imati te evanđelske Božje hrabrosti živjeti u današnjem vremenu, u sadašnjem trenutku, svoju pripadnost Isusu Kristu? Odgovor je samo na tebi. Samo ti možeš dati u dubini svoga srca odgovor na postavljeno pitanje. Ja ti ne mogu, ja ti mogu pomoći i ukazati samo na tu određenu situaciju, ali odgovor krije se u našem srcu, onoj najdubljoj, najvećoj intimi našega života. Kako i na koji način ćemo odgovoriti? Životom, zauzetošću, ljubavlju, ili ćemo se začahuriti poput onog kamena s početka večerašnje kateheze, večerašnjega susreta i ne dopustiti onoj milosti Božje da prodre u nas. Ja te pozivam da dopustiš. Ja te pozivam da se otvoriš i večeras, na prvom mjestu od sada, od ovoga trenutka i svih drugih trenutaka tvoga života. Jer tek u suradnji sa tom milošću Božjom moći ćemo se ostvariti u potpunosti kao ljudi, u potpunosti ćemo moći biti Božji. E taj sadašnji trenutak
kao treći logični korak zahtijeva od nas snagu vjere, snagu povjerenja. I sad tu dolazimo, dakle, od trenutka krize koja postoji, koja je evidentna u našem životu, koja pogađa kroz indiferentnost i relativizaciju svih vrednota, do evanđelja kao prve sigurnosti i jedine sigurnosti, čvrste uporišne točke u našem životu, do življenja u sadašnjem trenutku. I sad taj sadašnji trenutak kroz onu hrabrost i odvažnost o kojoj sam govorio, zahtijeva od nas i snagu vjere. Tu nam je potrebna snaga vjere. Živjeti sadašnji trenutak sa evanđelskom hrabrošću i odvažnošću započeti hod. Sve to, dragi prijatelji, zahtijeva i pretpostavlja vjeru. Bez vjere ništa od toga nije moguće. A vjera, toliko puta smo govorili upravo i u ovoj emisiji, da je zapravo povjerenje. Vjerujem onome u koga imam povjerenja. Počevši od onih najbanalnijih životnih situacija do onih najsloženijih. U svemu u pozadini stoji povjerenje ili nepovjerenje. Da bi se moglo vedro pogledati u oči situaciju u našem životu, u našem odnosu, u našim odnosima koje živimo, potrebno je nezaobilazno imati dubok, vjernički, abrahamovski stav vjere i potpunog povjerenja da te Bog vodi unatoč svemu, unatoč svim tvojim slabostima, unatoč svim tvojim nedostacima, unatoč svim tvojim grijesima. Hoćemo li imati tu potrebnu snagu vjere? Svojim vlastitim životom, svojim vlastitim zaslugama, to nikad ne možemo ostvariti. Trebamo biti s tim iskreni, ali s Božjom pomoću. Stavljajući svoje povjerenje u njega, računajući na njegovu prisutnost u našem životu, to itekako možemo. To su ostvarili brojni Božji ugodnici prije nas. Volim ovaj svibanj, volim ovaj mjesec, drag mi je. Premda evo vrijeme možda nije onako kako sam ga zamišljao ili kako ga zamišlja većina nas, ali budi se ta priroda. Taj svibanj je poseban, nekako nas priprema za ljeto. Prekrasan mjesec, ali mjesec ne bez razloga posvećen mojoj, tvojoj, našoj nebeskoj majci Mariji. I ona ti je tu zapravo idealan primjer. I ona nam je to zapravo idealan primjer svakome od nas. I meni, fra Vladi, i tebi, dragi prijatelju koji nas slušaš, prijateljice, svi vi koji nas pratite, uzor, onaj nezaobilazni, nenadmašni primjer kako i na koji način proživljavati i živjeti određenu krizu i na pravilan način postupiti. Evo sad uzmemo samo Marijin primjer. Uzeo sam je svjesno kao Marijin primjer sa krizama s kojima se ona suočavala u svome životu. Je li imala ona kriza? Itekako kriza. Vrlo mlada, ostala trudna, što će biti milion pitanja, rodit će sina Božjega, dakle ovako namjerno na preskokce i prelazim i stavljam da vam samo dočaram tu problematiku jedne krizne situacije koja je postojala i u Marijinom životu. Postoji u tvome životu, dakle postoji u Marijinu, postojalo u životu svetog Antuna, evo danas je utorak, molili smo po božnosti svetu misu, pratili prije ove emisije, postojalo u životu svetoga Franje, postoji u mome životu, postoji u tvome životu, postoji u našim tim životima taj moment krize. Ovdje Marijin primjer, imala i ona, ali je to evanđelje koje ona živjela, dakle tu riječ Božju koju ona osjetila, vidjela, nosila u svome srcu, prihvatila i kao normu svoje savjesti, i kao kriterij vlastitog prosuđivanja i kao svjetlo koje je rasvjetljivalo njezin životni put. To je bilo evanđelje Isusa Krista koje ona doživjela u svome sinu, našem spasitelju, gospodinu Isusu Kristu. Ali s druge strane živjela je sadašnji trenutak. Je li bila hrabra, apsolutna? Za ono što je ona učinila bila je potrebna i ta evanđelska hrabrost, i evanđelska odvažnost, i imala je izrazitu snagu vjere. I to je model. To je jedini ispravni model, draga braćo i sestre, po kojem i mi trebamo živjeti i proživljavati i naše vlastite krize. To su modeli, dakle takav model gdje ćemo implementirati evanđelje kao kriterij za rješavanje naših kriznih momenata, gdje ćemo živjeti u sadašnjosti, ne u prošlosti, ne u budućnosti, nego sada, i gdje će taj sadašnji trenutak od mene, od tebe, od svakoga od nas iziskivati hrabrost, odvažnost i snagu vjere. On će uroditi velikim, velikim plodovima. Još jedan drugi Božji ugodnik, drag svetac,
velikoj većini svih nas, a moj utemeljitelj moga Franjevačkog reda je Sveti Franjo Asiški. I bitno je da se i on sa različitim kriznim trenucima i primijenio ovaj model koji sam ovdje izrekao, koji sam stavio svakome od nas kao model za rješavanje i naših vlastitih kriznih trenutaka. A Franjo ti tu predlaže još jedan dodatni onako plus za svakoga od nas, to je kao onim udžbenicima za one koji žele više. Ovu evanđeosku poruku shvatio je na vrlo radikalan, vrlo jasan način. I to je poruka i meni i tebi. Sa evanđeljem, sa vrednotama, sa istinom, nema trgovanja. Dakle, tu moramo uistinu biti beskompromisni, radikalni u onom evanđeoskom smislu. Shvatiti i prihvatiti tu ponudu spasenja, to je znao Sveti Franjo Asiški. Nije on bio onako kako ga se zna prikazivati, ona pobožna kršćanska ikonografija, svetac, pjesnik ili sa nekakvim ptičicama u nebesima, nego svetac koji je bio čvrsto sa obje noge na zemlji, sa jasnim stavovima, sa jasnim predanjem, sa jasnim životom u sadašnjem trenutku, potpunom povjerenju u dragoga Boga. Imao je tu snagu vjere koja je pokretala i bila spiritus moments njegovog cjelokupnog života i pokreta koji na kraju krajeva osnovao. I evo, neka u tom smislu i meni i tebi i večeras, ali i inače u našem životu, i primjer Blažene Djevice Marije i primjer Svetoga Franje Asiškoga zapravo pokaže da jedno radikalno življenje te evanđelske vijesti, radosne vijesti evanđelja u našem svakodnevnom životu itekako je moguće, itekako je poželjno, itekako je potrebno. Pa dragi slušatelju, poštovana slušateljice i dragi pratitelji putem društvenih mreža, u ovoj emisiji Pod križem, razmišljali smo uistinu o teškoj temi, o bitnoj temi, o životnoj temi, krizama u životu nas vjernika. Pa evo, nemojmo se obeshrabriti u onim trenucima kada nas kriza pogodi, kada nas kriza zadesi, kada kriza dođe u naš vlastiti život, nego primjenjujući ova načela, ovaj model koji sam ponudio, rješavajmo tu svoju krizu, rješavajmo te svoje krize koje nas pogađaju, kako one unutarnje, tako i one koje nas se događaju izvan nas, na onom društvenom, političkom, dnevnom životu, planu ili sve skupa, jer krize mogu roditi i urađaju često velikim blagoslovima, da su one jedan povlašteni, milosni trenutak za preispitati svoj životni put. One su sastavni dio, nemojmo se obeshrabriti, nego već naprotiv, imajmo veliko povjerenje, snagu vjere, jer svoj život po onom sakramentu krštenja koje smo primili stavili smo u Božje ruke. Hvala vam lijepa, dragi poštovani slušatelji. Vi ste slušali emisiju Pod križem. Moje ime je fra Vladimir Vidović, uredio sam i vodio ovu emisiju Krize u životu vjernika. Do slušanja sljedeći utorak, neka vas prati Božji blagoslov.